Svima dobrodošli na još jednu tiskanu konferenciju zagrebačkog HSLS-a. Naći ćemo, evo ga, danas se i poklopilo igrom slučaja isto temu zagrebačke plinare. Tako i zapravo problemom biciklističkog prometa u gradu Zagrebu. Iako će Zagrebčani za par dana preći na Međimurje plin, oni neće osjetiti veliku razliku između zagrebačke plinare i Međimurja plina, osim na samim uplatnicama koje će sad dobiti od Međimurje plina. Ali zato sigurno će razliku osjetiti zagrebački proračun, gdje će prihodi sigurno biti daleko manji. Nije upitno da li će se gubitak dogoditi. Samo je zapravo upitno koliko će taj gubitak iznositi od 200 miliona eura prihoda koliko ostvaruje zagrebačka plinara, i to je ono što nas zabrinjava. Sigurno je pohvalno ovaj trud zagrebačke plinare i gradske uprave da animiraju što veći broj korisnika da ostanu na zagrebačkoj plinari opskrba, kako bi ova tvrtka preživjela sljedeće 3 godine u tržišnim uvjetima. Ali tome u prilik nikako ne ide dodatni troškovi uz ovaj gubitak koji će se ostvariti u zagrebačkom proračunu, koji su iz toga izašli. Nemojmo zaboraviti da je zagrebačka plinara i gradska uprava su slali poziv za 290 tisuća korisnika zagrebačke plinare, da su se velika sredstva uložila u marketinšku promociju ostanka na zagrebačkoj plinari, i ti iznosi sigurno su blizu pola miliona eura. Ovdje zapravo s druge strane postavljamo pitanje, zar se o tome nije moglo zapravo razmišljati prije? Znate sami da je nakon ponovljenog natječaja za opskrbljivača u Zagrebu provlačila se čak na energetskim portalima i u medijima teza da HERA ide na ruku zagrebačkoj plinari i HEP opskrbi, da njim potencira da oni dobiju te natječaje. Nama je bilo neshvatljivo da zagrebačka plinara na drugom natječaju imala opet višu cijenu od svojih konkurentera. Tada su to opravdali da oni ne mogu poslovati sa gubitkom. Danas vidimo da je to bila samo loša izlika, jer kako danas nakon 5 mjeseci mogu imati nižu cijenu i od Međimurje plina, i ako ovdje unutra uračunamo i troškove ove cijele promocije i marketinga, da cijena može biti niža, sada je opravdanje da je cijena na tržištu plina niža nego što je bila tijekom svibnja mjeseca, što je totalni apsurd, jer po tome za par mjeseci kad se promijeni cijena plina na svjetskom tržištu, što znači da će oni zapravo poslovati u minusu. Ne, ovo je bila zapravo loša poslovna odluka zagrebačke plinare, ja mislim i gradske uprave, jer nemojmo zaboraviti da Tomislav Tomašević odabire sve čelnike gradskih komunalnih poduzeća i podružnice, ali i oni su zapravo indirektno odgovorni za to. Ja se nadam da nakon ovoga, umjesto što preispituju motive zašto se javilo Međimurje plin na natječaj, trebali bi se pozabaviti sa uzrocima zbog čega su izgubili ovaj natječaj. Nadam se da neće opet zatvoriti na jedno oko, kao što su to zatvorili što se tiče Zrinjevca, Čistoće i gradskih cesta i njihovih loših poslovnih rezultata, zato jer su to kadrovi koji su oni odabrali. Ja mislim da se treba podvući crta i da trebaju preispitati odgovornost u okviru ovog lošeg zapravo rezultata zagrebačke plinare. To je najlošiji rezultat u proteklih 162 godine postojanja zagrebačke plinare. Ono što HSLS postavlja pitanje je zašto nakon gubitka 80% tržišta i dan danas nema nikakve odgovornosti od uprave zagrebačke plinare, a sa druge strane interesira nas tko će opet biti odgovoran, kao što sam već ispomenuo, za najnoviju aferu i gubitak prihoda zagrebačke plinare, gdje se zagrebačka plinara u proteklih nekoliko natječaja i mjeseci na elektronsku javnu nabavu Republike Hrvatske nije javila na području grada Zagreba
ni na jedan natječaj za opskrbu plinom poslovnih subjekata i javnih tvrtki. To nam je zapravo neshvatljivo. Na tim natječajima i dalje se javlja HEP opskrba, javlja se Međimurje plin, čak i Tehnoplin koji je skroz mali igrač, ali nažalost gore nismo vidjeli GPZ niti na jednom natječaju. Ja mislim da ako oni žele opstati kao firma, da svaki korisnik je bitan, pogotovo veliki poslovni korisnici koji ostvaruju veliki promet što se tiče financijskih sredstava. Evo, ovim putujem zapravo pozivamo gradonačelnika da preispitaju svoju odgovornost, oni su direktno odgovorni i da očekujemo konsekvence prema upravi Zagrebačke plinare koje je Zagrebačku plinara dovela u ovaj položaj. Kao što kažem, nije upitno da li će se desiti gubitak u Zagrebačkoj plinari, on će se sigurno desiti, pitanje je samo u kojem će se iznosu raditi.